Udruga Uspjeh postoji već 30 godina. Brojimo 70 članova, što redovnih, što nominalnih. Pokrivamo znači i djecu s teškoćama i osobe sa invaliditetom. Djelujemo sa ciljem da se osigura što veća integracija i socijalizacija korisnika i da se poveća njihova kvaliteta života. Mi pomažemo prvenstveno u smislu organiziranja stručnih terapeutskih radionica koji najviše nedostaju u sustavu. Tako da imamo fizioterapiju, logopedsku terapiju, sportsku radionicu, kreativnu ekološku radionicu i mnoge druge. Posebice možemo izdvojiti grad Crikvenicu koji nas financira i pomaže nam u organizaciji, u partnerstvu od samog početka. Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav u novoj epizodi televizije Crikvenica. Udruga Uspjeh iz Crikvenice već 30 godina pruža podršku djeci s poteškoćama i osobama s invaliditetom, a njihov rad prepoznat je i nagrađen nagradom grada Crikvenice za 2025. godinu u području zdravstva, socijalne skrbi i humanitarnog djelovanja. Andreja, recite nam više o radu udruge. Koliko dugo postojite i s kojim ciljem djelujete? Udruga Uspjeh postoji već 30 godina, znači od 1995. godine. Brojimo 70 članova, što redovnih, što nominalnih. Pokrivamo znači i djecu s teškoćama i osobe sa invaliditetom. Djelujemo sa ciljem da se osigura što veća integracija i socijalizacija korisnika i da se poveća njihova kvaliteta života. Udruga broji 8 volontera i 7 zaposlenika. Na koje sve načine pomažete svojim korisnicima? Mi pomažemo prvenstveno u smislu organiziranja stručnih terapeutskih radionica koji najviše nedostaju u sustavu. Tako da brojimo nekoliko radionica koji uglavnom koriste djeca s teškoćama i mlađe osobe sa invaliditetom. Tako da imamo fizioterapiju, logopedsku terapiju, sportsku radionicu, kreativnu ekološku radionicu i mnoge druge. Tko sve radi s korisnicima? S korisnicima pretežito rade vanjski stručni suradnici ili po ugovoru o djelu honorarno ili neki obrti. Također imamo i projekt osobne asistencije, to je ajmo reći sad uslugu, gdje 1 na 1 osobni asistenti dolaze punoljetnim korisnicima u domove, brinu o tome šta im treba i slično. Koje aktivnosti i radionice biste izdvojili kao posebno važne? Prvenstveno mogu izdvojiti sportsku radionicu, zato što naša djeca jako vole sport. Općenito u sustavu nedostaje tih nekih sportskih klubova gdje oni mogu u biti se aktivno uključiti u to, tako da u biti kod nas najviše ta sportska radionica prolazi i također logopedsku terapiju gdje smo dugi niz godina imali jedini na području grada za naše članove organiziranu logopedsku terapiju. Gdje djelujete? Imate li svoje prostore? Djelujemo u Crikvenici, ali pokrivamo sve članove, znači iz Vinodolske općine i iz Novog Vinodolskog. Posjedujemo 2 prostora u zakupu od grada, jedan je naš uredski prostor, a drugi je za prostor za izvedbu tih radionica, ajmo reći. I mislim, sve je super, daleko od toga, ali jedan dan imamo tendenciju otvoriti možda i poludnevni boravak, pa bi nam svakako trebao veći prostor i prilagođeniji. Često organizirate koncerte, druženja. Koliko to veseli vaše članove? Jako puno, mogu vam reći. Organiziramo također i izlete, upravo zbog toga što u sustavu baš dosta nedostaje tih prilagođenih agencijskih prvenstveno izleta i to baš nas jako veseli, prvenstveno naše članove, ali u to idu i pratnje i volonteri i zaposlenici udruge. Evo baš sad pripremamo jedan izlet na Lošinj. Koliko vam u svemu znači podrška zajednice? Jako puno. Tu posebice možemo izdvojiti grad Crikvenicu koji nas financira i pomaže nam u organizaciji, u partnerstvu od samog početka, ali također i Vinodolsku općinu i Novi Vinodolski, kao i neke ostale srodne udruge i organizacije, pa primjerice mogu izdvojiti HVIDRU, Društvo Naša djeca, Centar za pomoć u kući i Centar Izvor iz Selaca. Korisnicima su upravo druženja i zajedničke aktivnosti najdraži trenuci provedeni u udruzi. Dominik, kako ti se sviđa biti dio udruge i što ti je ovdje najdraže raditi? U udruzi Uspjeh atmosfera fantastična, terapeuti su fantastični, korisnici su komunikativni i meni je u udruzi odlično.
Udruga Uspjeh dokazuje da pravo bogatstvo zajednice leži u podršci i zajedništvu. Njihov najveći uspjeh su osmjesi korisnika i osjećaj da svatko ima svoje mjesto.